Postoje mjesta gdje se osjećaš kao doma, ali doma može biti bilo gdje. Biti doma nije isto kao biti kod kuće. To mi u našem kraju volimo. Biti kod kuće. Kod kuće su ljudi. A šta da vam kažem? Moji ljudi. Neko bi rekao da izlamo grubo, ali srca su nam ogromna. Kod nas je nebo tamno, ali ljudi su sjajni.